funkcionirati oružane snage ako dva čelna čovjeka, dakle vrhovni zapovjednik vojske i ministar obrane, uopće ne komuniciraju? Rekao je ministar Banožić da su zadnji put na sastanku bili u svibnju. Moraju komunicirati. Ali ne komuniciraju, već gledaju. Pa neka komuniciraju. Traži, ja im preporučujem da komuniciraju. Predsjednik Republike traži ugovore o kupnji Rafala. Hoće li mi vlada to dostaviti? Hoće. Uskoro. Molim? Uskoro. Apsolutno, da. Ima svo pravo na to, on je predsjednik države, da li mi prostore za suradnju ili ne, nebitno, ali ima pravo na ugovore, dobit će ih, koji su naravno isto tajni.